15 sekundi do starta. Pet sekundi. Znači, prvi Mikulec, drugi Tuđak, treći Čehulić, četvrti Groš i peti Sudec. Groš je četvrti. A bilje drugi prije prvi. Ne je bilo drugi. Ne, ovo je ne bude, to je tako. S vanjske strane. Pokušava naći put oko Tuđe, međutim, nije to baš samo tako. I vidimo kako Nikola slaga na kristalu zadnjim linijama, samo povećava svoju prednost. Imam prevelika pravica. Stari ljeti, kategorija. Evo napravimo dva
danas na stadionu. Službeno vrijeme je svega 10 sekundi, tako da Mikulec i Trezoriću čini mi se da će uskoro biti zadnji. Znači Gross je pokušao zaprijetiti idemo, unutarnja i na sudaranje jer drugačije ne može. Mikulec vozi zadnji krug. Znači, Mikulec je uvjerljivo pobjedio sve danas. Da vidimo što će još sad odglumiti Gross. Hoće li uspjeti nešto odigrati protiv Čehulića. Vadi Asa iz rukava. Još je Tuđe tu naprijed malo, možda on uđe u igru. Tuđe se liči sa strane. I Gross vidi Čehulića, međutim nema 1000 polja na prođe kroz. To je to ljudi, nema više utrkivanja danas. Znači završili smo današnju utrku.